Djeca mici su tu. Počinje igra, pjesma i smijeh. Jupi! Spremni za put oko svijeta? Yay! Hi friends, welcome aboard. Woof woof, let's go. Tweet tweet, delicious treats. Hehe, hold on tight. Kuhaj, pleši, putuj s nama! Kamion je krenuo, a avantura je počela. Stigli smo u Italiju. Voće nam daje energiju. Voće nam daje energiju. Mimi kuha, Mimi zna, i. Zdrava hrana, radost sva, i. Kuhaj, pleši, putuj s nama! Stigli smo u Meksiko. Avokado, kukuruz, mrkva, povrće čini naše tijelo jakim, a to su takosi sa povrćem. Spremni za put oko svijeta? Stigli smo u Japan. U Japanu prave male rižine kuglice s povrćem. Spremni za put oko svijeta? Jej! Kuhaj, pleši, putuj s nama! Stigli smo u Afriku. Pozdrav Afrika! Dijeljenje hrane čini nas sretnima. Do sljedeće avanture, vidimo se. Ćao! Healthy food, good day. When we share, at the friendship is the best reward. And taking care of your health. Mimi kuha, Mimi zna, i. Zdrava hrana, radost sva, i. Ruke gore pleši ti, ča. S Mimi svi